Postoji jedna velika istina, jedna životna istina i velika mudrost, pomoću koje znamo točno tko mi jesmo, a tko mi nismo. Mnogi ljudi zapravo ne poznaju sebe, identificiraju se sa mnogim stvarima, definiraju se na različite načine, no zapravo postoji jedno jako lijepo objašnjenje tko mi to zaista jesmo i isto tako objašnjenje tko mi nismo. I to će vam savršeno objasniti ova velika, prekrasna mudrost koja glasi: stres je ono tko mislite da biste trebali biti. Mir je ono tko uistinu jeste. To sam jako davno pročitala. Ne znam tko je autor, ali tko god da je ovo napisao, tko god je došao do ove spoznaje, apsolutno rezoniram s tim. I evo, dragi ljudi, pišite mi da li rezonirate sa ovom velikom mudrošću, istinom. Dakle, stres je ono tko vi niste, mir je ono tko vi jeste. Stres je ono tko mi mislimo da bismo trebali biti, a mir je ono tko jesmo. I sada u ovoj prvoj rečenici, dakle, stres je ono tko mi mislimo da bismo trebali biti, postoje razna objašnjenja. Dakle, svi znamo kako život obično teče, rodimo se, odrastamo, prilagođavamo se svim situacijama, prilagođavamo se društvu, pokušavamo se spojiti sa svim drugim ljudima. Rijetko tko je dovoljno hrabar da se ističe. I zapravo toliko postoje puno tih pravila, društvenih normi, standarda, sve ono što mi kao ljudi trebamo ispunjavati. I mnogi ljudi zapravo jako, jako puno pate i doživljavaju stres iz razloga što oni misle da bi trebali biti netko, a zapravo gube sebe. I sada se zapitajte zapravo što vi mislite da biste trebali biti, kakva očekivanja imate od sebe, a ta očekivanja nisu u skladu s onim što vi zaista jeste. Također budite svjesni koliko prihvaćate tuđe očekivanja. Jer mnogi ljudi se upisuju na određene fakultete ne radi toga jer žele, već radi toga jer su možda roditelji rekli, jer zato što je to možda sada vrlo, vrlo važno za njih i misle da je to ono što će ih učiniti sretnima. Mnogi ljudi završavaju određenim odnosima jer misle da je to ono tko bi oni trebali biti, da će ih to učiniti sretnima. Mnogi ljudi se zaposle na određenim mjestima jer misle da bi oni to trebali biti i da će ih to učiniti sretnima. No zapravo, kada mi osjećamo mir, to je ono tko mi jesmo. I kada smo u miru, mi točno znamo tko jesmo. Ništa nam ne treba, nitko nam ne treba. Jednostavno smo sretni i zadovoljni u ovom sadašnjem trenutku. No stres nastaje kada mi pokušavamo ispunjavati sva očekivanja koja drugi ljudi imaju od nas. Ponekad i sami od sebe imamo jako velika očekivanja koja zapravo nisu u skladu sa našim bićem, zbog čega je jako važno da budemo svjesni. Ali jako je to važno. Zapamtite, stres je ono tko vi mislite da biste trebali biti. I pitanje je zašto mislite da biste trebali biti određena osoba, raditi određeni posao, biti na određenom mjestu. Jer ako doživljavate stres, znači cijelo vaše biće, cijeli vaš organizam, tijelo nešto javlja, šalje poruku da nešto nije u redu, da je nastao disbalans. Ali prisjetite se trenutaka kada ste u miru. Mir je jednako sreća. Sreća je jednako sloboda. Sloboda je jednako sreća. Sreća je jednako mir. I kada zaista se povežete sa sobom, što ja uvijek postižem u meditaciji, ne baš u svakoj zaista, bude ponekad i dosta izazova, ali taj unutarnji mir, to je nešto što jednostavno, taj osjećaj da je sve u savršenom redu, da smo savršeni takvi kakvi jesmo, da smo svi zaista prekrasna ljudska bića i da je sve u najboljem redu. Da ne trebamo ispunjavati tuđa očekivanja, da trebamo ispunjavati vlastita, ali prvenstveno ona očekivanja koja su u skladu sa našim bićem. Jer život zaista teče, vrijeme brzo prolazi, svega će biti, osim vremena, vrijeme je nepovratno. I zato je važno kako provodite svoje životno vrijeme. Jeste li više u miru ili ste više u nemiru? Ako ste u nemiru, što se zaista događa? Uvijek sebe možete upitati,
Okej, što se sad zaista događa? Da li ja to doživljavam stres? Aha, gdje se nalazi stres? Gdje osjećam stres u svome tijelu? Kakve misli mi se javljaju? Kakve emocije se javljaju? Što govori moje ponašanje? Jer zapravo ljudi se toliko trude da se uklope u svoju sredinu, u društvo, u svijet, da zapostavljaju sebe i da gube svoj identitet, svoju autentičnost. A danas je jako popularna autentičnost. Ja se baš razmišljam zašto je toliko svi pričaju o autentičnosti, prvenstveno vani, jel, na engleskom jeziku. Pa reko, normalno zašto pričaju o autentičnosti? Zato što je sve manje ljudi autentično, karizmatično, zato što svi pokušavaju biti nečija kopija, pokušavaju biti kao drugi. I zato se uvijek divimo ljudima koji su jednostavni, koji su autentični, koji su karizmatični, zato što su svoji. Biti svoj u današnjem svijetu je velika hrabrost, zaista. Ali to je i sloboda, jer ako nismo svoji, čiji smo? Ako stalno doživljavamo stres, što se zaista događa? Trebate zastati, promotriti sebe, biti svjesni svojih misli i upitati se kakve su sada ovo misli, kako se sada osjećam. Da li ja pokušavam živjeti tuđi život ispunjavajući tuđe očekivanja ili preuzimam odgovornost za vlastiti život i živim po svojim pravilima, naravno u skladu sa sve izvana koliko god je moguće. Jer koliko god u suštini mi misli da jesmo slobodni, nismo, jer postoji jako puno pravila koja trebamo slijediti. Mi smo društvo, civilizacija, no opet najveća sloboda je sloboda duha, sloboda uma. Jer kada imamo mir, taj unutarnji mir, i kada je miran um, onda zaista se osjećamo sretno. Ljudi se zapravo najviše žele osjećati sretno. Najviše što ljudi žele je sreća, pod broj jedan, pod broj dva, unutarnji mir. No moje pitanje je, možete li biti sretni bez unutarnjeg mira? Ne možete. Samo miran um je sretan um. I samo miran um je slobodan um, koliko toliko. Jer u raznim trenucima možemo zaista osjećati prekrasnu slobodu bivanja, prekrasnu slobodu stvaranja i djelovanja. Ali samo onda kada smo u miru sa sobom, kada smo zaista svoji, kada držimo do svojih vrijednosti, do onoga što nam je važno u životu i kada zaista stvaramo od srca, iz dubine svoje duše, kada mislimo svojom glavom, kada se ne povodimo za drugima. I zato je jako važno da zapamtite, stres je ono tko vi mislite da biste trebali biti i zapitajte se često da li ja zaista trebam ovo biti, da li se zaista trebam ovako ponašati, da li se zaista trebam družiti s tim ljudima, da li mi je zaista ovo potrebno. To se upitajte, introspekcija je jako važna, jako je važno da sebi postavljate pitanja. Ali što više meditirajte, čistite svoj um i povežite se sa sobom. Jer stres će uvijek biti prisutan, svašta se događa, doživljavat ćemo stresove, razne izazove, situacije, probleme, sve se zaista događa, sve se jednostavno događa. Ali prvenstveno stres nastaje zato što ljudi nisu svjesni sebe, nisu svjesni svojih misli, nisu svjesni svojih emocija, nisu svjesni svojih potreba, niti svog ponašanja. Jer su nepoznanica sami sebe, jer kad čovjek nije svjestan sebe, čega je zapravo svjestan? Čovjek je zapravo ljudi, većina ljudi ne zna sebe. I očekuju da će se nekim čudom puno toga promijeniti na bolje u njihovim životima, ali to tako ne ide. Ako ste vi stranac sami sebi, kako ćete uopće živjeti jedan sretan, kvalitetan, ispunjen život? Kako ćete doživjeti samoaktualizaciju? Kako ćete se ostvariti kao osoba i kako ćete napraviti nešto dobro u ovome svijetu ako ste stranac sami sebi? Ja sam davno napisala jedan tekst vezano upravo o ovoj temi. I rekla sam upravo to, gdje god da jesam, bit ću stranac, sve je u redu, ali najvažnije je da nisam stranac samoj sebi. Svaki dan meditiram, radim na sebi, ulažem u sebe, otkrivam se, ponekad se iznenadim, ponekad se oduševim, ali to je jednostavno proces, dakle, proces upoznavanja sebe. Od kada postajemo zaista svjesni za sebe, prvenstveno onda i kada postajemo odgovorni, preuzmemo potpunu odgovornost i kontrolu nad vlastitim životom i onda se jako lijepe stvari događaju. Tako da stres je ono tko vi mislite da biste trebali biti. Ponekad nemojte previše razmišljati, već više osjećajte. Zato je važno da meditirate, da vršite introspekciju,
da ulažete u sebe, u svoj um, duh i tijelo, da istražujete svoj unutarnji svijet. Meni najzanimljivije što postoji meni od kad sam za sebe zapravo taj unutarnji svijet i to je područje mog interesa, veliko zanimanje, tko smo mi ljudi, kakve su naše misli, tko smo mi zaista. I zaista, zato i dijelim s vama ovu prekrasnu mudrost, životnu istinu, mir je ono tko zaista jesmo, jer kad smo u miru, znamo da je sve u redu, znamo da je sve u najboljem redu, samo što trebamo češće biti više vremena odvojiti za sebe, koliko god je moguće. 24 sata svi imamo na ovoj kugli zemaljskoj. Najuspješniji ljudi imaju jako buran raspored, jako gust raspored, ali najuspješniji ljudi, oni redovito čitaju, redovito meditiraju, redovito imaju tijelo vježbe, redovito jako, jako, jako puno rade i uvijek imaju vremena za svoje obitelji, za ono što je važno. Tako da svaki dan odvojite određeno vrijeme za sebe, da upoznate tu osobu s kojom živite 24 sata dnevno cijeli svoj život. Jer tko ne zna sebe, što uopće zna? Svijest je svjesnost o sebi. To je rekao jedan veliki mudrac. Svijest je svjesnost o sebi i zato meditirajte, širite svoju svijest, rastite, upoznajte se. I zato je jako dobro da postavljate sebi razna pitanja. I idući put, kada se osjećate nervozno, napeto, uzrujano, što god da se događa, kako god da se, ajmo reći, negativno osjećate, samo se sjetite ovoga. Dakle, stres je ono tko mislimo da trebamo biti, a mir je ono tko jesmo. I onda se pogledajte unutra, tu se sve nalazi u vašem umu, u vašoj duši. Tu su svi odgovori, to svi dobro znamo. Ljudi uvijek kažu, Marijana, ako ja počnem meditirati, da li ću dobiti odgovore? Jer u meditaciji dobivam odgovore. Hoćeš, naravno, ali dopusti sebi da budeš u miru sa sobom. Dopusti sebi da pustiš sve te misli, sve te emocije, svu tu prošlost, sve ono što se godinama skupljalo. Danas sam baš volim promatrati nebo, hvala Bogu, pa je lijepo vrijeme, malo promjenjivo, ali lijepo, i baš sam promatrala ptice u letu i to je toliko divno. Onda sam razmišljala, rekao, pogledajte, ptice, one su tako slobodne, one lete nebom. Toliko su slobodne. One nemaju kufer, one nemaju ruksak, one nemaju težinu, one ne nose težinu. One su slobodne i zato mogu toliko visoko letjeti. A što mi ljudi? Mi nosimo ogromni kufer svoje prošlosti. Ispred sebe vidimo veliku brigu zbog budućnosti, a postoji samo sadašnji trenutak. I ljudi propuštaju svoj život, nemaju kvalitetan život zato što nisu svjesni ovog sadašnjeg trenutka, jedinog koji postoji. Prošlost, hvala ti. Korisna je, izvucite najbolje svoje prošlosti. Budućnost, hvala ti, čekam te, doći ćeš i opet ćeš biti sadašnji trenutak. Ali ono što postoji sada i ovdje smo mi, u sadašnjem trenutku, mi u ovom vremenu. Kako koristite ovaj sadašnji trenutak, to je pitanje. Što ste više mindful, dakle što ste više sada i ovdje, svjesni iskustva koje imate u sadašnjem trenutku, što se više povezujete sa sobom, to ćete znati, život je zaista lijep, život je prekrasan, ali nosi veliku odgovornost, nosi brojne izazove. Ne da će. I sve je okej. Okay. Jer mi trebamo znati da smo zaista sposobni vjerovati u sebe, imati pouzdanje u sebe, imati pouzdanje i vjere u svoje sposobnosti. Misliti dobro, osjećati se dobro, činiti dobro, govoriti dobro, očekivati dobro. Vidite, ljudi prihvaćaju tuđa očekivanja umjesto da ispunjavaju vlastita očekivanja koja su u skladu sa njihovim cijelim bićem i da očekuju dobro. Jer puno će biti briga. O mnogim stvarima se zaista brinemo. A zašto ne bi umjesto brige rekli, ok, idem očekivati da se danas nešto lijepo dogodi. Ili još bolje, očekujem da se danas nešto dobro dogodi zato što ću ja napraviti da se danas nešto dogodi. Dakle, to je, preuzimam odgovornost, poduzimam akciju. Nama trebaju ljudi koji poduzimaju akciju. Previše onih ljudi koji puno pišu, koji puno govore, ne poduzimaju akciju. I zato svaka čast svim poduzetnicima i svima vama koji radite na sebi, ulažete u sebe i poduzimate akciju, poboljšavate
održavate svoj život i pozitivno utječete na svoju okolinu. Ali preduvjet svega toga je da budemo svjesni sebe, da zavirimo u svoj unutarnji svijet, da pogledamo što se tu nalazi, koliko je tu ljepote, jer sva umjetnička djela, sve ono što je lijepo u svijetu je nastalo zato što su umjetnici, zato što su genijalci pogledali u sebe. Dobili prekrasne ideje. Želite li da imate više ideja? Zavirite u sebe. Povucite se. Uživajte u miru i tišini. Promatrajte prirodu. Priroda je za mene najbolji učitelj. I također jedan stav, svi oko mene su moji učitelji i sve oko mene me nečemu uči. Dakle, taj otvoren stav, to je mindful stav, mindful pristup prema životu. Dakle, otvorenost. Kao kada izađete van, udahnete svjež zrak, otvoreno, na otvorenom mjestu, u prirodi, negdje. Otvorenost, znatiželja, razigranost, prihvaćanje, susjećanje, ljubaznost, ali i asertivnost. Ovo je jako važno, o asertivnosti ću jako puno govoriti, jer zapravo mnogi ljudi misle ako vi imate susjećanje, empatije i ako zaista puno doprinosite drugima, da ne trebate biti asertivni. Baš suprotno, kada se zauzmemo za sebe, za ono što nam je važno, mi jačamo svoje samopoštovanje, svoje samopouzdanje, bolje se osjećamo i onda dajemo do znanja drugim ljudima kako se treba odnositi prema nama, što znači sa puno poštovanja, jer samopoštovanje je jako važno, jer upravo ljudi koji doživljavaju stres, njihovo samopouzdanje je poljuljano zato što traže nešto izvana umjesto da pogledaju iznutra. Ljudi koji isto doživljavaju stres, isto, dakle, samopouzdanje, samopoštovanje je vrlo nisko. No kad vi kažete, ok, stresori su razni, uzroci stresa su zaista razni, ali ne, ne želim svaki dan doživljavati stres, ne želim svaki dan doživljavati nepotrebnu dramu, ne prihvaćam drame od drugih, ne prihvaćam nešto što je beskorisno. Ja stvari dijelim vrlo jednostavno, korisno, beskorisno. Što je korisno, kako to mogu iskoristiti, upotrijebiti, napraviti nešto u vezi toga, poboljšati, kako mi to može pomoći? Beskorisno. Nema mjesta, jer zapravo najvrijednije što imamo je vrijeme, životno vrijeme. Kako ga provodite, što radite. Mnogi ljudi kažu nemaju vremena da razmišljaju o sebi, da rade na sebi. Pa, tako će vam onda biti. Jer ako nemate vremena da upoznate, surađujete s osobom s kojom živite cijeli dan, cijeli život, zašto onda uopće imate vremena? Tako da nama treba više poduzetnih, svjesnih, odgovornih, zahvalnih, poduzetnih ljudi koji iskazuju poštovanje. Tako da, evo još jednom ponavljam, stres je ono tko mislite da biste trebali biti, mir je ono tko jeste. Tako da više meditacije, više introspekcije, više akcije da svo stečeno znanje primijenite u praksi. Znajte da je vaš život vaša odgovornost i zaista je vaša dužnost da napravite sebi lijep život. Da vam bude lijepo. I vama i vašoj okolini. Dragi ljudi, ja vam želim mir i svako dobro. Ako vam se svidio ovaj video, podijelite ga s drugima. Mislim da ima puno korisnih informacija u ovom videu. Hvala vam, mir i svako dobro i vidimo se.